druželjubiva, poučna i nezaboravljiva. Znači mala, topla škola u kojoj su svi dobrodošli. Dinamična, spontana, zabavna jer zapravo ima 4 smjera. Pouzdana, sigurna, domaća. Kvalitetna i edukativna, da. Mala, skromna, velikog srca. Moja škola. Dakle, Srednja škola Zlatar započela je s radom 1991. godine u sklopu Srednje škole Konjšćina, kada je u gradu Zlataru otvoren prvi razred gimnazije. I bilo nam je zapravo jako dobro. Čekali smo nekih dana posebni automobil koji bi dolazili iz Srednje škole Konjšćine sa profesorima iz fizike i matematike i kemije. I to su bili najteži dani u tjednu jer su uvijek bili ti predmeti onako grupirani. Bili smo u osnovnoj školi, nastavnici su uvijek nama dolazili u učionicu, tako da smo mi u biti cijeli dan sjedili svako na svojem mjestu. 1996. godine, dakle, otvara se samostalna srednja škola. Tada smo još bili podstanari u osnovnoj školi u Zlataru. Bilo nam je jako dobro kad smo bili podstanari u osnovnoj školi, prvenstveno zbog toga što su kolege iz osnovne škole bili vrlo simpatični i susretljivi, ono kak se kaže, gdje čeljad nije bijesna, niti kuća nije tjesna. A onda 2000. konačno smo dobili vlastite prostore. Treba spomenuti da je za osnutak same srednje škole iznimno zaslužna tadašnja ravnateljica naše škole, gospođa Jasna Mlakar, tadašnji gradonačelnik, kasnije isto ravnatelj Srednje škole Zlatar, gospodin Stjepan Škof, tadašnji saborski zastupnik, gospodin Kazimir Sviben i naravno mnogi drugi. Znači, jesen 2000. godine smo službeno otvorili ovu školu. Zbog nemogućnosti tadašnje ravnateljice gospođe Jasne Mlakar, ja kao njezina zamjenica sam imala tu čast otvoriti školu. Ulaskom u ove nove prostore otvorile su se mogućnost za otvaranje još novih smjerova. Škola je brojčano rasla, škola se je širila. Prenamjenjivala se, dograđivala se, radili su se specijalizirane učionice. Prva ravnateljica je bila gospođa Mlakar i kod nje sam zaista naučila posao. Ona je bila savjetodavnog, oštrog karaktera, zbilja nas naučila, ja bih rekla, razmišljati u razredu. Drugi ravnatelj, gospodin Škof, je bio više duhovna osoba. Njegova riječ je bila glavna, njegovi govori nezaboravni. Tako da i njegovo veselje za svaki naš uspjeh je bio zaista poseban. Treća ravnateljica, gospođa Zdenka, ona unijela pak nešto svoje, a to je neka organiziranost, sistematičnost. I sad evo, već sam kod četvrtog ravnatelja, gospodina Pavetića, a on ima svoju ekonomsku crtu, a to je prije svega da sistem mora funkcionirati. U školi je zaposlen 61 djelatnik, stručni suradnici, tehničko osoblje i nastavnici. A ove godine pohađa 325 učenika navedena usmjerenja u našoj školi u 16 razrednih odjela. Opća gimnazija u Srednjoj školi Zlatar je jedna od prvih smjerova, ja bih rekla i najstariji smjer. Mi smo nosili školu, a ja iskreno ovako skromno vjerujem da još uvijek nosimo u velikim dijelom tu školu sa našim rezultatima i uspjesima. Smjer opće gimnazije je jedan jako opširan smjer koji obuhvaća velik broj predmeta, ali je po meni jedan od boljih smjerova koji bi netko mogao upisati koji želi studirati, ali ne zna što bih. A sada to povežemo s nečim koji smo prošli put spomenuli.
Ponovili bude 600, znači sad te struja malo pecnula. Što se tiče samog smjera gimnazije, znam da je težak, znam da iziskuje puno rada kod učenika, možda nekad i bojazni kod samog upisa, ali da se povedem pričom svoje kolegice, davno me pitala kolegica zbornice gdje da upiše djece. Ja sam rekla, ako i malo ima volje učiti, samo nek upiše gimnaziju. Pa upravno-poslovni referent je smjer u kojem se učenici školuju za rad u državnim i javnim službama, znači kao zapisničari na sudovima ili referenti u državnim upravnim tijelima. Znači ja kao upravni referent zaprimim zahtjev roditelja, šaljem to dalje znači, na vještačenje da se utvrdi koji je stupanj, to jest koji stupanj inkluzivnog dodatka može dijete primati. Mislim, donese se rješenje gdje onda roditelji primaju taj inkluzivni dodatak za svoje dijete. Pa program upravnih referenata pokrenut je zajedno sa osamostaljenjem Srednje škole Zlatar još 1996. godine kad su upisani prvi upravni referenti. To je bilo vrijeme kada nije bilo suvremene tehnologije kao što je danas. Na primjer, nastava daktilografije, odnosno tadašnje birotehnike, odvijala se na pisaćim mašinama, pa je škola odzvanjala od tipkanja, udaranja po tipkama na pisaćim mašinama. Eto. Moja tema završnog rada je organizacija i realizacija poslova uvoza komadnog tereta. Trebam proučiti sve faze transporta, pripreme, od dokumentacije, carinske deklaracije, doslovno cijelu fazu pripreme, izvršenja i onda okončanja tog posla. Tehničar prometne logistike spada u sektor promet i logistika koja organizira prijevoz robe po granama prometa, organizira skladištenje robe, distribuciju i općenito tok robe do potrošača. Pa još 1998. se prvi put ulazilo u sektor prometa koji se provodio sve do 2008. godine i tu smo išli na upis tehničara za logistiku i špediciju. Svašta radimo od elektronike, od mehaničkog sklapanja, lemljenja, jako puno se može naučiti definitivno. Programiranje pogotovo, to je najgori dio svega, na kraju krajeva. Moraš ti sve spojiti, a da program ne radi, onda se pitaš kaj sad nije dobro spojeno i tako. Pa tehničar za računalstvo u Srednjoj školi Zlatar uveden je školske godine 2003-2004. kao 4. smjer u nizu, nakon gimnazijskog programa upravnih referenata i tehničara PT prometa. Već na samom početku interes je bio izniman. Da, definitivno za našu struku recimo imamo pune prilike naučiti. Ako samo pokažemo malo interesa i znanja, možemo puno proširiti naše područje, kao što vidite i na robotu, možemo smisliti nešto od totalne nule i napraviti što smo na početku prvog razreda mislili da je neostvarivo. Učenici Srednje škole Zlatar uključeni su u brojne izvannastavne aktivnosti poput Crvenog križa, digitalnih medija, dramskog odgoja, školske zadruge, školskog zbora. Školski zbor svojim pjevanjem uljepšava školske priredbe, zadruga stvara originalne zlatarske suvenire, na digitalnim medijima stvaramo digitalni i tiskani školski list Kap, te na dramskom odgoju stvaramo predstave gdje sami pišemo tekst, izmišljamo scenografiju i kostimografiju, te time nastupamo na Lidranu. Najte vid za Ameriki, ajde slušla put i ti si kriva. Dobre. Bez obzira na nedostatak školske športske dvorane, škola je formirala školski športski klub Sokol koji radi od prvog dana ovoga ulaska u ovu školu, gdje su mnoge generacije bile aktivno uključene i bez obzira na nedostatne uvjete sudjelovali smo u natjecanju na županijskoj razini, na državnoj, postigli zavidne rezultate što pokazuje i ova vitrina i pehari u predvorju naše škole. Naši učenici, odnosno naše učenice se posebno ističu
kod rješavanja državne mature i tu smo u samom vrhu prema statističkim podacima na nivou Republike Hrvatske. Sudjelujemo u tuzemnim i inozemnim izložbama inovacije i robotike na školskim, županijskim, međužupanijskim i državnim natjecanjima iz različitih područja gdje također postižemo iznimne i iznadprosječne rezultate. Nemaš pojma kad je vrijeme odletjelo. Znači 30 godina, a imam osjećaj, to nije floskula i glupost, da radim 10 godina. Raditi sa djecom i zapravo nakon nekog vremena i sa djecom svojih bivših učenika je nešto što baš srećuje. I kad vidim da su to od onih malih i nezrelih male djece, da su to nastali ljudi koji su, evo, obrazovani, koji imaju svoje obitelji, koji se vrlo uspješno nose sa svojim životima, tako da mi je to drago. Svim bivšim učenicima, sadašnjim učenicima, mojim mladim kolegama, školi i djelatnicima koji ovu ustanovu čine onim što jest. Čestitam 30 godina uspješnog i predanog rada. I želim svima u narednim desetljećima puno znanja i uspjeha. I da ćemo doživjeti još puno godina. I za kraj bih htio čestitati Srednjoj školi Zlatar na 30 godina uspješnog djelovanja. Draga školo, sretan ti 30. rođendan. Evo, htjela bih čestitati školi 30 godina i sam tak dalje. Sretan vam 30. rođendan. Dragi naši učenici i učenice, svi zaposlenici, poštovani uzvanici i gosti, želim svima vama sretan dan Srednje škole Zlatar.